U Klovićevim dvorima održana je hrvatska premijera Noveni San Micre, čime je označen i službeni start prodaje kod nas. Nova peta generacija Nissanovog gradskog mališana ističe se modernim dizajnom, pa je gotovo i nemoguće pronaći poveznicu s prošlim generacijama. Ciljamo definitivno publiku koja voli nekakav malo agresivniji dizajn, koja voli znači, nekakav dinamičniju vožnju, koja voli da auto ima nekakav personality, to je na nešto izgleda, i koja voli znači, pokazati svoju personalizaciju, to je nekakvu svoju osobnost kroz boje i personalizacije kao takve. Druga populacija u Hrvatskoj su znači, ljudi koji žele obiteljski auto, koji je prostoran, funkcionalan, u gabaritima gradskog vozila bez segmenta i koji imaju jedno ili dvoje djece, pa će to biti kao obiteljski auto. Micra je sada duža, niža i šira, a njen glavni adut svakako je vrhunska kvaliteta izrade i materijala, te lakoća korištenja i upravljanja. Tehnološki je predvodnik i opremljena je brojnim sustavima za nadzor nad automobilom, kakve obično nalazimo u skupljim automobilima. Dolazi isključivo u izvedbi s 5 vrata, a u ponudi su 4 paketa opreme. Kad govorimo o motorizaciji, ponudu čine trocilindrični benzinski motori od 71, odnosno 90 konjskih snaga i jedan DCI turbodizelaš od 90 konjskih snaga. Evo nas na još jednoj domaćoj prezentaciji. Pokraj mene je najnovija generacija Kia Rio. Pa idemo pogledati koje su novosti. Potpuno novi Rio koji kupci u Hrvatskoj jako dobro poznaju jer je već u prošloj generaciji bio čak i Hrvatske auto godine. Ono što zasigurno najprije primjećujemo, dakle prednji dio vozila u potpunosti novi, dakle nova LED svjetla, a možemo reći i malo zategnuti, ozbiljniji, možda čak donekle i konzervativni izgled, nesumnjivo prepoznatljiv na cesti. Tu je najnoviji turbo GDI benzinski motor, 1.0 snage 100 konjskih snaga. Smart Times naziv je najvećeg svjetskog okupljanja ljubitelja ovog najvećeg malog automobila. Ono što je izvorno započelo kao lokalna inicijativa austrijskog Smart kluba, razvilo se u međunarodni događaj koji se sljedećeg tjedna odvija već 17. put. Ove godine Vesela karavana posjetit će grad Salou na Katalonskoj obali. Čitav vikend sve će se vrtjeti oko raznovrsnog programa prilagođenog načinu razmišljanja smartovaca. Novi trendovi, zabava, kultura i kulinarski užici ove regije obećavaju da će to biti manifestacija koja se ne smije propustiti. A na nju putuje i naša novinarska ekipa, naravno sa Smartom.